Svatko može biti svašta, poruka je Mile Kekina u Ratniku svjetla. Tako i Rada Borić može biti zastupnica u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Poslušajmo. Visoko je u politici dogurala do Hrvatskog sabora sve zahvaljujući svojemu neospornom aktivizmu najpoznatije hrvatske feministkinje. Svaka je čast na tome. Prema časopisu Forbes, jedna je od 7 najjačih feministkinja u svijetu, odmah iza Angele Merkel, a iza nje su na toj listi Hillary Clinton, Oprah Winfrey, indijska političarka Sonja Gandhi i mnoge druge žene. Čovjeku bude drago što je neka žena iz Hrvatske tako vrednovana u bijelom svijetu. Bilo je to pred 10 godina, svejedno, drago mi je bilo kad sam ušao u Gradsku skupštinu da uživo čujem kako govori Rada Borić. A i velikodušna je to gospođa. Ustupila je Ivani Kekin mjesto u saboru i uzela mjesto zastupnice u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Upravo zato očekivalo se od nje da bude jedna od aktivnijih zastupnica kao što je to bilo u prošlom mandatu, ali ništa od toga. U skupštini je zato da drži kvorum. To je daleko od razine očekivanoga za osobu njenoga životnoga puta. Rijetko se javlja za riječ, gotovo nikako. Javlja se ona kad mora, jer su teme povezane s područjima za koje je odgovorna. Biće dosadno joj je na sjednicama Gradske skupštine, kad i onako klub Možemo samo digne rukice i izglasa što želi. Rada Borić kao da se trudi banalizirati i relativizirati sve što je napravila, kao da je kakva početnica u politici kojoj je jedina snaga to što je u brojnijoj zastupničkoj grupi i doprinos daje tek neodgovornim, površnim i blijedim izjavama za novinare kada je cimnu za rukav, kao da ne zna drugačije. Evo, čujmo kako se proslavila na N1. Budući da znamo da u nekim gradovima i susjednim postoje besplatni vrtići za svu djecu, pa to bi trebao biti neki cilj, neki doista strateški cilj. Za početak je izazov upisati dijete u vrtić. Tako je, zato što 20 godina, se nije ulagalo u nove vrtiće, na prste se mogu izbrojiti novi vrtići. Vidio sam da Rada Borić ima 10 prstiju na rukama. Valjda ima i prste na nogama, nisam vidio, ali sumnjam da bi joj bilo dostatno da prstima svojih ruku i nogu pobroji 45 novih vrtićkih objekata sagrađenih u vrijeme Bandićevih mandata i još 12 nadograđenih vrtića. Kad bi imala toliko prstiju, 57, mogla bi raditi i u cirkusu. Što to Radi Borić treba? Zašto se služi takvim lažima? Na neznanju i laži nema boljitka za građane. Daleko je to od očekivanoga. Rada je došla u poziciju zastupnika lokalne vlasti, a na lokalnoj vlasti je da gradi vrtiće. Umjesto da radi na projektima za nove vrtiće, njoj je lakše da bude lik iz Kekinove pjesme Božja metla u svom pravedničkom bijesu. Pokazala se potpuna neznalica i džaba joj magisterij na kojem je trebala naučiti mehanizam sustavnog i organiziranog branjenja teza koje zastupa. Ili ju je možda ulovila panika od vlastite odgovornosti s pozicije samodovoljnog kluba u Zagrebačkoj skupštini, pa joj je lakše proizvoditi paniku iz prošlosti nego vidjeti paniku koja dolazi od nerada i neaktivnosti u rješavanju komunalnih pitanja ove zagrebačke vlasti. Zašto se blamira Rada Borić i čije političke živote svojim lažima spašava? Kako ne vidi da ponovnim utapanjem Bandića samo utapa vlastitu družbu? U predizborno doba isticanje negativnosti političkog suparnika dobra je roba, ali kad si na vlasti, stvar je logike i pameti da radiš i gradiš i po svojim izgrađenim vrtićima natkriliš vlast koju smjenjuješ na čelnoj poziciji. Umjesto da dela, da nas vodi u avanturu, Rada Borić mulja. Je li ona ta ratnica svjetla i Božja metla pravedničkog bijesa o kojoj Mile Kekin već 3 dana pjeva, ili
sve više postaje pijun, jedan od milijun. Rado budi glavni lik, ima narod rengenske oči, vidi on i kroz ambalažu. Idemo dalje, poslušajmo našu Radu. A recimo već ova vlast je uspjela nekoliko vrtića i sagraditi, još su i odobrena sredstva za dodatna, ali... Laže Rada opet kad kaže ova vlast uspjela je već nekoliko vrtića i sagraditi. I sva sreća da ih ne broji prstima ruke jer bi ostala bez jednog prsta. Niti jedan vrtić nije sagradila Tomaševićeva vlast. Još je sve na obećanjima o dječjim vrtićima, čest će se izgradnja sufinancirati evropskim novcima. To je tek nešto što se ima dogoditi, pa će se dogoditi ili se neće dogoditi, jer se u to još nije niti krenulo. Nije nam Rada istinom Sočiju skinula veo, kako Milina pjesma kaže. E moja Rado, ti si prvo bila netko, a ovakvim površnim odgovorima sve više postaješ svašta. I opet Kekin, ne trebaju nam rengen oči da vidimo, svatko može biti svašta, granica je samo mašta. Zaželimo Radi da bude sve manje svašta i da se više drži podataka i statistike u priči o komunalnim temama, nego da joj Radi jedino mašta u kojoj granica može biti svašta. Hvala ti na inspiraciji, Mile Kekin. Od 10. ožujka zatvorio sam se u sobu, ne skidam slušalice s ušiju, nema Fejsa, nema YouTube-a, nema ručka, nema ništa. Žena se zabrinula i lupa na vrata, ali ja se ne dam. Vodi me pjesma Ratnica svjetla, o Rado, Rado.